Poštovani gledatelji televizije Jadran, dobar vam dan. Nalazimo se u Gradini, a vi gledate još jednu emisiju Kronika grada Solina. U Solinskoj gradskoj vijećnici održana je druga po redu sjednica novog saziva Gradskog vijeća Solina, a novi oporbeni vijećnici pokazali su već na ovoj prvoj pravoj radnoj sjednici da će biti itekako bitan čimbenik u radu Gradskog vijeća Solina. Jučer je održana u Solinskoj gradskoj vijećnici prva radna sjednica nakon one konstituirajuće, održane 12. lipnja. Sjednica je nazočila 19 vijećnika od 21 koliko broji Gradsko vijeće Solina, a na dopunjenom dnevnom redu našlo se 10 točaka. Ako se pojutru dan poznaje, možemo kazati da su HDZ i partneri koji imaju većinu u Gradskom vijeću Solina dobili vrlo konstruktivnu, elokventnu i borbenu oporbu, što i nije bio slučaj proteklih godina, pa je tako već i ova druga sjednica Gradskog vijeća Solina prošla često i u visokim tonovima, a trajala je gotovo 3 sata, znatno duže nego mnoge sjednice do sada. Već na prvoj točci dnevnog reda, koja je bila financijsko izvješće ustanove Dječji vrtić Cvrčak za 2016. godinu, o kojoj je izlagala ravnateljica vrtića Anđelka Bijuk, vodila se burna rasprava. Ona je izvijestila kako je manjak na dan 31.12. prošle godine iznosio više od 53 tisuće kuna. Manjak poslovanja na kraju 2016. godine od 303 tisuće kuna pokrio se iz viška prihoda prethodne godine, koji su na ime dugovanja od oko 250 tisuća uplatile općine su osnivače vrtića, tako da je manjak dobrim dijelom prebiven. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević naglasio kako se uskoro planira otvaranje vrtića u Rupotini i velikog vrtičkog centra preko vode. Prva točka dnevnog reda je ipak usvojena s 12 glasova za, 6 protiv, 1 suzdržan. Naravno, puno je bilo sugestija, puno je bilo primjedbi, međutim nije bilo konkretnih primjedbi na same tekstove odluka. Odluke su sve većinom glasova usvojene. Drago mi je da su se na jednom međustranačkom dogovoru formirali i svi odbori koji su bitni za funkcioniranje gradskog vijeća i donošenje odluka u ingerenciji gradskog vijeća kada budemo odlučivali o prostornom uređenju i proračun. Evo, po meni je bilo u odnosu na onaj prošli saziv nešto malo duže je trajala sjednica, ali uvijek, kao što su vijećnici neki spomenuli, na dobrobit naših sugrađana, i nadam se da će tako biti i u buduće. Druga točka dnevnog reda odnosila se na izmjene i dopune odluke o komunalnom redu, a kritizirali su novi gradski vijećnici rad komunalnog redarstva, no i ova točka je usvojena s 16 glasova za i 3 protiv. Izglasana je odluka o reklamiranju na području grada Solina s 3 glasa protiv. Četvrta točka dnevnog reda odnosila se na ugostiteljske djelatnosti na području grada Solina i usvojena je jednoglasno. Peta točka dnevnog reda bila je prijedlog odluke o gradskim porezima i najviše se pričalo o uvođenju poreza na nekretnine. Tihana Žišić, pročelnica upravnog odjela za proračun i računovodstvo, pojasnila je da se umjesto dosadašnje komunalne naknade uvodi porez na nekretnine, koji u konačnici ne bi smio biti znatno više od dosadašnje komunalne naknade, odnosno maksimalno odstupanje od dosadašnjeg iznosa može biti 20%. Istaknula je također da se uvode koeficijenti koji će u 3 različite kategorije, ovisno o stanju i starosti objekta, odrediti koliki je pojedini stanovnik Solina dužan platiti porez na nekretnine, pa su u tom pravcu solinskim domaćinstvima poslani i upitnici koji moraju ispuniti do 31. listopada 2017. S 14 glasova za, 3 protiv i 2 suzdržana donesena je i ova odluka. Usvojeno je jednoglasno i odluka o raspoređivanju sredstava za financiranje političkih stranaka i vijećnika. Najviše rasprave pobudila je 7. točka dnevnog reda, koja se odnosila na program aktivnosti u provedbi posebnih mjera zaštite od požara na području grada Solina. Nezavisni vijećnik Davor Mikas postavio pitanje formiranja javne vatrogasne postrojbe na području grada Solina, budući da ista već papirnato postoji, no nije aktivna. Vedran Duvnjak, vijećnik s nezavisne liste mladih, istaknuje da je u izvješću pročelnika upravnog odjela za javne djelatnosti krivo naveden broj ispravnih vatrogasnih vozila, ističući da su samo 3 u ispravnom stanju, a ne 6 kako je napisano u izvješću. Vijećnik Matijević zatražuje znatno bolju suradnju i komunikaciju s Hrvatskim šumama, ističući kako se boji eventualnog požara na području grada, jer šume koje se nalaze na području grada nisu održavane na najbolji mogući način. Usvojena je odluka o formiranju 5 radnih tijela, odnosno 5 odbora na području grada Solina, i to odbora za prostorno uređenje i zaštitu okoliša, odbora za financije i proračun, odbora za odlikovanje i priznanje, te imena ulica i trgova, odbor za propide
predstavke i pritužbe, te odbor za suradnju s gradovima i općinama. Svih 10 točaka dnevnog reda je u konačnici usvojena. Uslijedila su i brojna vijećnička pitanja. Josip Barčić zatražio da se prenose uživo sjednice Gradskog vijeća Solina na lokalnoj televiziji vijećnik SDP-a. Marino Jaman upitao je kada će se mijenjati postojeći ležeći policajci i postaviti novi manji u skladu sa zakonom. Gorana Milovića zanimalo je kako je automat klub kockarnica na predjelu mjesnog odbora priko vode dobila dozvole, a nalazi se u blizini škole, a zatražuje i komunalne službe više brige za prostor oko osnovne škole u mjesnom odboru priko vode. Ivana Sedlar, vijećnica HDZ-a, postavila je pitanje vezano za nastavak radova na novoj osnovnoj školi, te je dobila odgovor da će se već u sljedećoj sjednici znati novi izvođač radova koji bi trebao nastaviti radove na završetku nove četvrte po redu osnovne škole na području najmlađeg grada u Republici Hrvatskoj. U današnjim modernim vremenima u kojima se živi veoma brzo i stresno, bračne zajednice su veoma krhke. Sve više propalih brakova i razvoda, a jedan bračni par u našem gradu, točnije u Kućinama, proslavio je 50 godina zajedničkog suživota punog ljubavi, poštivanja i razumijevanja, a riječ je o Anti i Karmeli Roguljić. Na adresi Milka Vidoševića 1 u Kućinama, već pola vijeka u braku punom ljubavi, razumijevanja i poštivanja, skladnim bračnim životom žive Ante i Karmela Roguljić. Posjetili smo ovaj bračni par koji je nedavno 25. lipnja obnovio svoje bračne zavete u crkvi bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije u Kućinama. Župnik Kućina i Mravinaca Don Mirko Bitunjac vodio je ceremoniju obnove bračnih zavjeta, koju mnogi nazivaju Zlatnim pirom, a nazočili su ovom svetom i svećanom činu članovi obitelji, prijatelji, djeca, brojna unučad i praunučad Ante i Karmele. 70-godišnji Ante Roguljić, umirovljeni limar, prisjetio se kako je prije više od 50 godina upoznao svoju životnu suputnicu i srodnu dušu, Karmelu. U Kljesu je bio ples društveni. Jedna se išao ja gore, kad došao gore, bilo je puna sala, bilo i cura i momaka, ili, i najša na njim. I tako se zamolio za ples i tako je posljedno ostalo. Oto smo noć plesali stalno. I tako je ostalo i poslije smo se viđali, malo tamo, malo vamo i onda smo se totalno spojili. Najprije smo se zaručili i poslije smo se vjenčali nakon 9 mjeseci. Sjećate li se sudbonosnog da? Vraćen zajedno smo civili u Solinu, a crkva nije bila na kamenu. Jer ona je rodom i Žrnovnice, ali naše i nas stale. Pripadali su gore kamen. Godinu dana starija Karmela, danas također u mirovini, provela je cijeli radni vijek kao krojačica, a pokušala nam je otkriti recept za dug i skladan bračni život. Pa za jedan dug i uspješan brak potrebno je najprije razumljevanje između nas dvoje, pa ljubav. I imali smo tu našu djecu koju smo odgajali i borili se za njih. I eto, kad vidiš uspjeh, da su oni išli pravim putem i stvorili su svoje obitelje. I s njima smo skupa uzdizali tu našu unučad i praunučad. I znači ima smisla za takav život. Ante i Karmela imaju troje djece, Ivanu, Sandra i Snježanu. A upravo kći Ivana bila je ta koja je inzistirala na obnovi bračnih zavjeta i koja je bila glavni organizator slavlja. Gledano povodom u stvari ovog događaja, obnove zavjeta mojih roditelja, eto ja sam baš ono živjela za taj dan kad će se to dogoditi, jer imala sam volju i želju napraviti im tako nešto da se to baš obilježi kako je inače onako u nas ovdje svi ljudi koji imaju 50-60 godina to tako obilježe, mada moja mater baš nije bila da se to radi, a ja govorim, ma daj, ajmo to napraviti sad ili nikad, kaš više ako nećeš sad. I eto tako, popustila mi je i to smo napravili, bili su svi sretni, zadovoljni, sve je bilo super, svi su bili oduševljeni tim događanjima, od crkve do restorana, kući, tako da, ono, nije mi uopće žao, eto, da smo to napravili, ako Bog da dožive 60-u, napravit ćemo opet.
Osim troje djece, Ante i Karmela imaju šestero unučadi i šestero praunučadi, koji su nam otkrili kako najviše vole provoditi vrijeme sa svojim vitalnim djedom i bakom, odnosno prabakom i pradjedom. Provodim ga tako da idem s didom u vrtal, pomažem mu, kad sam s bakom, volim sjediti s njoma na balkonu i pričat. Najviše volim ih na svijetu i htjela bi da još doživa 60 godina braka. Dida vidim ovako u prolazu kad dođem, on je većinom po vrtlu i oko kuće. S babom je najveći gušt put grada ili dom i kon, bilo di kava i onda sam ja još čakulama ili doći tu na balkon. I to je vrijeme za mene i za nju. Kućine su mjesto koje u današnja vremena zadržalo neke tradicionalne moralne i obiteljske vrijednosti koje danas nažalost sve više izumiru. Uvjerili smo se u to i ovom prigodom, a Anti i Karmeli želimo da proslave zajedno zdravi i sretni i 60 godina braka. 11. godinu za redom u Solinskoj gradini održan je festival plesa pod nazivom Za pleši uz Jadro, namijenjen onim najmlađima grada Solina. Plesna udruga Solinski bubamarci uspješno je organizirala i ove godine 11. po redu festival plesa Za pleši uz Jadro, koji je i ove godine tradicionalno održan na ljetnoj pozornici gradine. Pa evo, već je 11. godina da se družimo uz Jadro, uz našu lipu riku, Solinski bubamarci i njihovi gosti. Evo vidite, već se dobro zahuktala ova priredba, je vruće, ali mi uživamo i guštamo u plesu i druženju. Došli su nam i ove godine gosti, znači nisu samo solinske udruge, nego i gosti iz okolnih krajeva iz Splita. I šta reći, lipo nam je, grad nas podržava, pokrovitelje, isto tako i Hrvatsko društvo skladatelja, moram i to napomenut. Uglavnom, eto, 11. godina i nastavljamo dalje, naravno, uz naše prijatelje. Uz domaćine bubamarce u programu su sudjelovali brojni gosti iz različitih plesnih udruga i društava, solinske mažoretkinje, dječja sekcija kulturno-umjetničkog društva Salona, baletni studio Labudići, plesni studio Gita, gimnastički klub Salto, učenici područne škole Kućine, osnovne škole Kraljice Jelene, te iz Splita dječji vrtić Mimoza, Cvit Mediterana, Dancebox i grupa Ajduk, te dječji zbor Srdelice. Ja sam Stela Radošević, plešam 7 godina u bubamarcima, obožavam ples, to je meni u životu. Od svoje treće, četvrte godine plešem, to je meni zabava, užitak. Obožavam se s družim prijateljicama, prijateljice i mama i bodre me, sve mi je to super. Imam 7 godina, dolazim iz Solina i plesali smo Violetu. Baš mi je lijepo na bubamarcima i zabavljamo se. Nazočio je ovoj veseloj manifestaciji novoizabrani zamjenik gradonačelnika Solina Tihomir Bečko. Po 11. put se održava ova manifestacija u našem gradu u organizaciji udruge Bubamarci. Entuzijazam voditeljica te naše udruge i naše djece koja sudjeluju u radu i plesu u zabavi u toj udruzi su doveli do toga da na našoj gradini večeras imamo par stotina djece i njihovih roditelja koji uživaju u jednoj ovakvoj manifestaciji. Grad će uvijek podržavati ovaj vid zabave, vid druženja naše djece i mislimo da je ovo izuzetno vrijedno za naš grad, za našu djecu. Solinske mališane dočekali su i likovi iz crtića Miki i Mini, a ulaz je bio besplatan. Pokrovitelj manifestacije bio je grad Solin, a skupa s bubamarcima i njihovim gostima plesali su publici veseli roditelji, majke i očevi, bake i djedovi, i ova manifestacija uistinu je opravdala svoj naziv Za pleši uz Jadro. Ljetna pozornica gradine je već oživjela. Svoj završni koncert održale su mlade solinske balerine, članice baletnog studija Labudići. Solinsko kulturno ljeto nije još službeno ni započelo, ali oživjele su već daske ljetne pozornice gradina nakon dugog zimskog sna. Prvi koncert na otvorenom u gradini u ovoj 2017. godini održan je 14. lipnja, a predstavile su se solinskoj publici mlade balerine, članice baletnog studija Labudići svojim četvrtim po redu završnim koncertom uoči ljetne stanke. Večeras smo obilježili našu završnu četverogodišnjicu baš ovog velikog zdušnog rada. Moram reći da smo krenili sa raznovrsnim programom. Znači, pokušali smo nekako animirati djecu,
da se balet ne sastoji samo od jednog klasičnog programa, nego smo ubacili malo klasičnog, ubacili smo malo karakternih igara, malo modernog, ubacili smo i špice, što su u stvari djevojčicama jako interesantne, ali u stvari kad počnemo plesat bude malo bolno, ali moram priznat da su djeca ipak uživala plesu na špice, pogotovo ovaj, kad su vidjeli kako to na kraju solisti tako lijepo izvode, pa i oni imaju u planu tako plesati kao i oni. Voditeljica programa bila je Hana Cvitanović, koja nam je otkrila i tko su sve bili gosti solinskim labudićima na ovom završnom koncertu koji se održava u Gradinu i četvrtu godinu za redom. Mi smo se našli prvenstveno radi druženja naših udruga u Solinu i kako bi gledatelji, publika i roditelji vidjeli što smo marljivo radili tokom cijele godine. Naš koncert su uveličali znači, udruge u Solinu, solinski bubamarci, mažoretkinje, plesni studio Gita, te članice baletnog studija HNK Split i profesionalni baletni solisti iz HNK Splita, to su Eva Karpilovska i Ivan Bojko. Koncert su otvorile svojim nastupom najmlađe članice baletnog studija, a uslijedilo je potom 7 raznovrsnih točaka svih godišta. Predstavile su se solinskoj publici i 13-godišnja Mihajla Marija Zečević i Lara Pribudić iz Svetog Kaja. Pa, bilo je predivno jer već naporno smo radili već 4 godine, posebno za špice, i treniramo 3 puta tjedno i jako je teško. I bilo je lijepo nastupat pred toliko ljudi, naših prijatelja, roditelja i rodbine. Drago mi je što smo nastupili danas na Gradini ovdje u srcu Solina. Nastupali smo 3 broja. Prvi je meksički ples. Drugi i najzahtjevniji je na špicama iz filma Treći čovjek. A treći je od Rickija Martina, The Cup of Life. Ovaj lijepi baletni nastup zaključili su profesionalci, solisti Hrvatskog narodnog kazališta Split, Eva Karpilovska i Ivan Bojko, a svi sudionici programa naklonili su se zajedno solinskoj publici i dobili dugi zasluženi pljesak za sve ono što su naučili i prikazali u protekloj godini. Održano je nedavno u našem gradu regionalno prvenstvo Dalmacije u mažoret plesu. Grad Solin i solinske mažoretkinje bili su 22. lipnja u gradskoj sportskoj dvorani na Bilankuši domaćini regionalnog natjecanja u mažoret plesu, točnije prvenstva Dalmacije. Natjecalo se taj dan u Solinu preko 400 natjecatelja, uglavnom djevojčica, a domaćin i organizator bile su solinske mažoretkinje uz podršku grada Solina. Evo vidite koliko nas je danas ovdje, otprilike je nekih 400 natjecatelja, isto toliko i roditelja, tribine su pune. Raspoloženje je na vrhuncu s obzirom da je danas jako vruće, da smo mi od 10 sati u dvorani, ali kao što čujete i dalje roditelji plješću i navijaju svak za svoj tim. Natjecalo se u 5 kategorija: solo, dueti, tradicionalni mažoret ples, exhibition corp i grupa s rekvizitima. Natjecateljske dobne skupine bile su mlađi od 8 godina, od 8 do 10 godina, 10 do 12 godina i stariji od 12 godina. Stigle su taj dan u Solin mažoretkinje iz cijele Dalmacije, a timovi koji su sudjelovali bili su iz Blata, Kaštela, Korčule, Orebića, Segeta, Sinja, Splita, Solina i Vela Luke. Pa ja samo kratko reći, solinske mažoretkinje na mažoret sceni već dugih 20 godina, baš ove godine slavimo tu jubilarnu obljetnicu. Sinoć smo u Sinju imali uvod u tu proslavu, završni nastup, danas smo tu na regionalnom. To meni jako puno znači, pogotovo jer se to odnosi na mlađe uzraste koji su jako uzbuđeni. Njima ovi prvi doticaj s nekakvim oblikom natjecanja, tako da sam ja ponosna što su moje danas cure tu. Može, Karla, nekoliko riječi, koliko se već baviš mažoretom i kakav je osjećaj bio danas nastupiti? Znači, bavim se mažoretom već 10 godina i stvarno je ovo lip sport i svi se družimo zajedno na natjecanjima. I danas sam plesala 2 koreografije, solo i exhibition, i bila me malo trema, ali sve je to u redu. Pa jako dobar osjećaj, malo me trema, ali sve će brzo proći, treniram već 1,5 godina. Među mnogim mladim trenericama posebnu pozornost privlačila je legendarna Alena Rako iz kaštelanskih mažoretkinja, koja se mažoretom bavi znatno duže nego što većina mladih trenerica imaju godina. Mažoretkinjama bavim 31 godinu u stvari, a plesom kao takvim u Kaštelima 41 godinu radim s djecom. Eto, to mi je nekako drago, praktički poluprofesija jer sam inače tanc majster
u Češkoj sam napravila školu za učitela plesa i tako, sad sam ovdje. Još malo pa 50 godina udata i moram nešto raditi, volim plesat, volim raditi koreografije. Još uvijek sam trenerka štajerskih mažuretkinja zajedno sa svojom čerkom, koja sad preuzima polako na mladima. Svijet ostaje, jel? Domaćin solinske mažoretkinje osvojile su 2 srebra i 4 bronce, a gotovo sve ekipe otišle su kući sa ponekom medaljom i zadovoljne sa velikim smješkom nakon što su cijeli dan uživale u onom što najviše vole raditi, mažoret plesu. 12. godinu za redom na Blacima je pred crkvicom Gospe od zdravlja održana pučka fešta pod nazivom Dan Blaca, a organizator fešte bila je udruga Blaca. Blaca je posjetio i gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević, a ovakva proslava ne može proći bez načelnika Blaca Zdravka Spajića Buce. Održan je niz tradicionalnih sportskih nadmetanja te su najbolji pojedinci zaslužili pehare i medalje. 20 muškaraca i dječaka natjecalo se u gađanju pračicom, a prvo mjesto osvojio je Kajo Čerina, drugo mjesto Goran Čilaš, a treće mjesto pripalo je Ivanu Piscu Lesi. Djeca su se natjecala u skakanju u vrećama. Prvo mjesto svoje Ivano Čapeta, drugo mjesto zauzeo je Tonči Boban, a treće mjesto pripalo je djevojčici Antoniji Boban. Četvrto mjesto zauzeo je Petar Spajić, a peto mjesto Toni Milas. Potezao se i konop, jahalo na konjima, a njegovanje tradicijske obrade žita demonstriralo se vršidbom uz pomoć konja. Stariji su mogli uživati u janjetini i odojku, a za dobru atmosferu pobrinuo se duo Tanjus. Đudašica Solina Ana Viktorija Puljiz nova je europska prvakinja u kategoriji kadetkinja do 44 kg. Već u prvoj godini kadetkinja došla je do europskog zlata osvojivši zlato na europskom prvenstvu u Litvi. Presretna 15-godišnjakinja u finalu je slavila i ponom protiv predstavnice Izraela Malke nakon samo 51 sekunde. Na svom putu do europskog zlata savladala je i ponom predstavnicu Turske s 3 vazarija Platen iz Velike Britanije i sa 2 vazarija predstavnicu Poljske. Trener Dragan Crnov također nije skrivao zadovoljstvo osvojenim zlatom. Prvi nastup na europskom prvenstvu i odmah zlato. Mislim da bolje od ovog ne može. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Ovaj tjedan započinje novo solinsko kulturno ljeto. Posjetite ga. A mi se vidimo ponovno za 7 dana u novoj emisiji Kronika grada Solina. Do tada, lijep pozdrav!